S potencijalno darovitom djecom u vrtiću koji djeluje u sklopu ustanove Zlatni Cekin radi se već godinama. Ovoga puta radionica u sklopu tjedna psihologije bila je posvećena upravo njima. Do sad smo mi uvijek odgajateljice i dakle stručni suradnici radili sa djecom koja su u našem vrtiću. Međutim, nastojimo uvijek osmisliti nekakvu posjetu, dakle ili da mi odemo u posjetu nekoj drugoj ustanovi, jeli, doznamo nešto novo ili da pozovemo goste k sebi. U gostima je bio Željko Rački, profesor na kolegiju psihologija darovitosti Učiteljskog fakulteta u Osijeku. Danas ćete imati sa mnom jednu posebnu radionicu gdje ćemo od papira oblikovati svakakve likove. Vještina oblikovanja papira u likove naziva se origami. Točno. Poziv u Zlatni Cekin stigao je od odgojiteljice Sanje Pavić, koja je ujedno polaznica pete godine Učiteljskog fakulteta u Osijeku. S obzirom da u vrtiću radim program za rad sa potencijalno darovitom djecom, pa sam imala na neki način čast i zadovoljstvo da profesora pozovem u goste da nam pokaže jednu hvale vrijednu radionicu origami. Na neki način mi se činilo da je origami malo zaboravljen, pa sam htjela na neki način da to malo oživimo i da naučimo neke nove vještine. Umijeće origamija prilagođeno je u isto vrijeme djeci s poteškoćama i onoj darovitoj. Origami kao vještina potiče kreativnost, logično razmišljanje, koncentraciju. Vještina sama po sebi može biti prilagođena djeci koja ima poteškoće pa se postavi na jednostavnu razinu i djeci koja su darovita pa se postavi kao složeni tip aktivnosti, odnosno figure koje dijete potrebno završiti. I u tome je njena prednost. U jednostavnim i onim složenim zadacima mali polaznici radionice odlično su se snašli i pri tome dobro zabavili. Htjela bi napraviti traba od papira. Jako mi se sviđa i radimo kape od papira. Pticu smo dobili, a ovo sam ja napravio. Koliko ću imam origami knjigu i broj sam naučio napraviti iz origami knjige. U program Potencijalno darovite djece svake godine u Zlatnom Cekinu odabire se 10 do 15% onih koji pokažu najbolje rezultate na testiranjima. Darovitost u ovoj ustanovi nastoje prepoznati u ranoj životnoj fazi kako bi se ona mogla nadograđivati i usmjeravati.